I pozdrav ljudi, danas ćemo napraviti jedan program koji će izračunati zbroj. Znači vi upišete neki broj i neki drugi, na primjer 2 i 2 i stisnete enter i on će izračunati da je to 4. Pa za početak krenemo, naravno u QBasicu. Znači ako ne znate kako instalirati, napravit ću jedan klip kako ćete instalirati QBasic i kako ući u njega pomoću DOSBox. A sada krenemo. Prvo pišete start dvotečka, idete u drugi red, onda pišete input i onda na primjer a,b kako će vam se zvati enter. Onda idete kako će vam se zvati zbroj, neka zbroj bude z jednako a plus b, enter. Onda print. I sada kako ste nazvali, kojim slovom ste nazvali broj, kojim slovom ili slovima ste nazvali znači zbroj, to upišete i ovdje. Znači print z je u mom slučaju i end. I sada stisnite F5 na tastaturi ili idete pod run i start. Evo ga, i pojavit će vam se dole upitnik kako sve radi, a sad kako da izračuna neki znači broj i da odredi zbroj. Pišete neki broj, na primjer 7, idete zarez i 3, to je 10 i stisnete enter i on će dole izračunati da je to 10. Ajmo stisnuti ponovo F5, evo ne znam, 30,80, to je 120 i da vidimo je će toliko i biti, enter, 110, oprostite, krivo sam ja rekao. I evo ga 110, ponovo evo 50 i 150, to je 200, stisnemo enter, točno. Znači sada imate zadatak, ne znam, 35.578 i 9.653. I stisnete enter i dobit ćete rezultat, zbroj. I to bi bilo to. Znači kako program glasi: start dvotečka, input a,b, z jednako a plus b, print z i end. I to je to. Hvala na gledanju, a do sljedećeg klipa se vidimo. Pozdrav!